forenziku, ali kad bi uzeli neki drveni predmet pa mlatili po tome na po bilo kojem dijelu vašeg namještaja, ne vjerujem baš da postoji ta kvaliteta na kojoj se to ne bi vidjelo. Za mene je to sporedno pitanje, to je posljedica divljaštva, za mene je ovdje bitno pitanje što Hrvatskoj oni ovime što iskazuju i rade nude. To je jako loše. Znate, mi živimo u vremenima kada države se okupljaju, građani se okupljaju pod jednom zastavom. Vrlo nestabilnim vremenima, imat ćemo sutra odbor za nacionalnu sigurnost, tamo o tome raspravljamo, neki dan sam odgovarao na ta pitanja. Dakle, ne samo rat u Ukrajini, Putinova specijalna operacija ne odvija se samo u Ukrajini. Imate destruktivnost Dodiga u Republici Srpskoj, imate destabilizaciju Kosova, oružane tamo napade i sukobe, imate Vučićevu Srbiju koja Ruska federacija smatra svojim glavnim uporištem na Balkanu, imate sada ove sukobe na Bliskom istoku, dakle, sve moguće ugroze koje postoje su prisutne u našem okruženju, normalne države reagiraju okupljenjem pod jednom zastavom, ne kažem po svim političkim pitanjima, ali po nekima da. A kod nas oporba djeluje da po svakom političkom pitanju, ama baš svakom, izvješće predsjednika vlade vam je najočitiji primjer i dokaz da djeluju destruktivno. To nije dobro. To nije dobro za Hrvatsku. Nastranu to što to nije dobro za njih. I što takvim ponašanjem ovi iz Mosta nikada neće doći u poziciju. Nikada neće doći u poziciju da obnašaju odgovorne dužnosti u izvršnoj vlasti. To se neće dogoditi. Ali to je njihov problem. Problem koji Hrvatska ima je taj atak na sve državne institucije kojeg čujemo svaki dan. Od Zorana Milanovića, koji je vladu nazvao klivisničkom, koji je sabor nazvao izdajničkim, koji prijeti da će raspustiti ustav. Ne postoji institucija Hrvatske države na koju se ta nakupina politička nije usmjerila u namjeri da je obećašti, da je derogira, da umanji njen značaj i povjerenje hrvatskih građana u Hrvatsku državu i hrvatske institucije. Postoji li ovom mogućnost da je gospodin Reiner pogriješio, odnosno je li gospodinu Poličiću zaista onemogućeno da govori, odnosno dvije minuta? Da, hvala vam na pitanju. Dakle, ja sam se jučer naslušao, mi smo se svi ste mogli to vidjeti, naslušali zastupnika koji govore i kažu da im se ne da govoriti. Zastupnica Selak Raspudić završava svoj 20-minutni govor sa rečenicom da je oporbi onemogućeno da išta kaže u Hrvatskom saboru. Mislim, to je takav apsurd da ja uopće ne znam kako neko može takve stvari, završavajući govor koji traje 20 minuta, uopće izjaviti. Dakle, svi u saboru imaju tu mogućnost. Što se tiče poslovnika, ja, naravno da će to, kad stigne pravovaljani zahtjev za tumačenjem nadležnog saborskog odbora, da će to pitanje dobiti odgovor. Ali ajmo se vratiti na suvereniste. Koji su, koliko ja znam, od kad su se osnovali, bili suvereni 3 mjeseca. Znači, ljudi su bili suvereni 3 mjeseca, pa su onda odlučili odreći se dijela svog suvereniteta i ući u onaj komplot Miroslava Škore, koji je već bio komplot razno raznih političkih opcija, i onda su izašli iz toga, tavorili su ovdje u saboru ovih par godina i čim su se spomenuli novi izbori, opet su se odrekli dijela svog suvereniteta i otišli Grmoju i Mostu. To su oni suverenisti. I to je gospodin Pavliček koji kaže što? Da mu se ne omogućuje da govori. To pravo zastupnik ostvaruje na drugi način, a ne na način da sat vremena lupa po saborskim klupama.